u tim pregovorima, upoznan sam sa argumentacijom jedne i druge strane i zato bih danas zapravo htio pojasniti koji su naši zahtjevi, zašto smatramo da su oni u ovom trenutku u potpunosti opravdani, realni, ni na koji način štetni, a onda istovremeno i prokomentirati zašto smatramo da je pozicija vlade u ovom trenutku potpuno neprimjerena ekonomskim i društvenim okolnostima u kojima živimo, pa i političkim. Dakle, da podsjetim, vlada je ponudila povećanje osnovice 4% od 1. listopada i 2% povećanja plaće od 1. travnja iduće godine. Mi smo tražili povećanje osnovice od 8% od 1. listopada ove godine, te povećanje osnovice 5% od početka iduće godine uz indeksaciju plaće u idućoj godini. Zašto smo to tražili? Zato što ove godine rast, prosječan rast plaća u privredi, dakle kada iz svih zaposlenika u ovoj zemlji uzmete van zaposlenike javnih i državnih službi, će biti 10%. Drugi razlog, zato što će inflacija na razini cijele ove godine, dakle svih 12 mjeseci, također biti vjerojatno čak i nešto iznad 10%. Vidjeli ste sad najnoviji podatak za rujan, imamo ponovno ubrzavanje inflacije na 12,8%. Imali smo dva nekakva mjeseca gdje je inflacija se zadržala na nekakvoj istoj stopi, sad je to opet skočilo. Za iduću godinu su također projekcije inflacije od nekakvih 6 do 7%. S ovim našim zahtjevom želimo u ovoj godini, barem na kraju ove godine, dakle u nekakvom zadnja dva mjeseca, doći do razine rasta cijena sa našom povišicom, a sa zahtjevom za iduću godinu želimo spriječiti pad realnih plaća naših članova.